bliže, dobra, bliže, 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 skroz, dobro. Brže, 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 brže. Mrvicu desno, u onom smjeru. Odlično. Možete, tolfa, tolfa. Sam mi će mi pričati. Ok, super, odlično. Da, pače, molim vaše Marija Mileta, Zelena akcija. Danas smo ispred američke ambasade u Zagrebu zbog odluke koja je donesena u petak od strane američke ambasade da se privremeno pauziraju nove dozvole za nove izvozne terminale na LNG. Ovo je značajna pobjeda za klimatski pokret s obje strane Atlantika i mi poručujemo američkom predsjedniku da treba ići sada i korak dalje i trajno obustaviti ove dozvole. Također, s obzirom na ovu odluku i posebno zato što je SAD najveći izvoznik LNG-a u Europu, pa tako i Hrvatsku, smatramo da proširenje krčkog LNG terminala nema nikakvog smisla i pitamo hrvatsku vladu zašto i hoće li dalje ići u taj poduhvat ako najveći uvoznik LNG-a u Hrvatsku ide ka njegovom smanjenju. Također, danas smo ovdje sa jednom simboličnom porukom na našom transparentu u obliku razglednice predsjedniku Bidenu koja kaže pozdrav iz Hrvatske, frack off. Frack off je zapravo igra riječi koja aludira na plin koji se vadi metodom frakiranja u SAD-u, metoda koja je u Hrvatskoj 2021. godine zabranjena. Smatramo također licemjernim da se kod kuće takva metoda zabranjuje, dok nemamo problema sa uvozom plina, odnosno LNG-a koji je nastao takvom metodom, koja je dokazano višestruko štetna za ljudsko zdravlje i okoliš.